prostora malo, molim vas. Moramo malo napraviti, ne mogu da stigne. Znači, ako rano. Dajte malo da stigne. Dajte malo da pije, ajde malo. Stigu ga prej, stigu ga prej. Ajde, imamo, uhvatite se vidno malo, ajde. Dora! Još ne svjetski granica gora, ne čuje se glas slavuja, zoru dan najavi, zoru dan najavi. Ne, nema potrebe. Jedan, dva. Molim vas, poštovani Crnogorci i Crnogorke, poštovani građani Crne Gore i uvaženi gosti, imam čast i zadovoljstvo da vas ispred donosioca Banjaka, braće Martinovića i Borovića pozdravim riječima dobro veče na zdravlje vam Crnogorsko pravoslavno Banje veče. Dobrodošli na proslavu Crnogorske. Dobrodošli na proslavu Crnogorske Banje večeri na vaše i naše slavno Cetinje. Ispred dvorca legendarnog kralja Nikole
cara junaka. Crnogorski časni skupe, dobrodošli na ovo sveto mjesto gdje danas nalažemo po treći put Badnjak Crnogorske autokefalne crkve. Pozdravljam vas u ime odbora za njenu obnovu koja će neminovno doći. Danas ćemo, kao i prošle i pretprošle godine, podsjetiti se na naš Badnjak, istorije naše slavne autokefalne crkve koja je vjekovima vodila Crnogorce u borbu protiv zavojavača, u odbranu naše slobode. Ta crkva, podsjetimo se, već 70 godina ne postoji i zato smo mi danas ovdje. Ta crkva stvorena krvlju u neprekidnim borbama ukinuta je banalnim dekretom kralja Aleksandra Karađorđevića, krvnika crnogorskog naroda, ubice i palikuće. Na našu veliku žalost, vrijeme u koje pada ovo Badnje veče je tužno i bolno. To teško i mučno vrijeme u kojemu se voljom sumanutih umova vodi jedan prljavi rat, pun zločina najniže vrste, uvučeni smo i mi Crnogorci i protiv naše volje. Pozivamo zbog toga ovaj časni skup da u tišini zapalimo svijeće, prvo za naše Badnje veče koje znači mir među ljudima, drugo za sve nevine žrtve ludoga šovinizma iznjedrenog na prostorima onoga što je moglo da bude jedna lijepa i poštovana zemlja u kojoj bi se dobro živjelo. Nek ovaj čin bude samo još jedan korak ka obnovi naše autokefalne crkve, a istovremeno i poziv za mir narodima unesrećenim bratoubilačkim ratom. Ostanimo u nadi da će sljedeći crnogorski Badnjak biti postavljen u pjesmi i veselju. Neka vam je na zdravlje crnogorsko Badnje veče, dragi prijatelji i gosti.